Poštovani gospodine potpredsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, u zakonodavstvu ove prekrasne države poznati su sljedeći termini i mislim da su svima jasni. Doživotna mirovina, doživotna renta, doživotna otpremnina, doživotno uzdržavanje. Riječ doživotno označava da pravo ili obveza traju dok je čovjek živ, a da poslije toga pravo i obveza prestaju i eventualno se svode računi i dodatna prava. To je uvriježeno i valjda svima jasno. I moram reći da nije poznato da recimo nije poznat meni termin dosmrtna renta npr. nego doživotna renta. Međutim, u lijepoj našoj u pravnoj praksi ozakonjeno egzistira i ugovor o dosmrtnom uzdržavanju jednake važnosti, gotovo i namjene kao i ugovor o doživotnom uzdržavanju. Ali pazite, jako pazite, ovaj je opasan. Ugovor o dosmrtnom uzdržavanju osmislili su socijalni predatori, osmislili su ga imovinski grabežljivci. Sklapaju ga ljudi koji su u doticaju sa teško oboljelim, napuštenim starijim osobama u doista teškim emotivnim stanjima pred kraj života. Često su s druge strane ugovora društveno ugledni, utjecajni ljudi, skrbnici ili neko iz obitelji. Taj ugovor je predatorima koji mogu biti, a većinom i jesu u sukobu interesa, omogućava ulazak u posjed nekretnine danom potpisa ugovora, a ne danom nastupa okolnosti smrti, čime ostvaruju prednost pred eventualnim nasljednicima i prednost u svim pravnim radnjama. Postoji lijek za takve prijevare u hrvatskoj pravnoj praksi i to u članku 242. Kaznenog zakona koji definira lihvarski ugovor. Tko iskorištava nuždu, neiskustvo, lakomislenost, smanjenu sposobnost rasuđivanja ili znatnu slabost volje druge osobe, primi od nje ili s njom ugovori za sebe ili drugoga imovinsku korist koja je u očitom nesrazmjernu s onima što je on dao, učinio ili se obvezao dati ili učiniti, kaznit će se kaznom zatvora do 3 godine. Nemamo puno podataka o kaznenim prijavama, imamo za 2018. gdje su prijavljene dva kaznena djela, ali to možda može značiti da stvari ne nazivamo pravim imenom. Nisam čuo za puno takvih slučajeva prijavljivanja kaznenog djela, dok svako malo vidim neki članak o ugovoru o dosmrtnom uzdržavanju u crnoj kronici. Di bi drugdje? Naravno, u crnoj kronici. I baš kao podlogu za predlaganje ukinuća želim upitati ministra pravosuđa koliko je kod nas ugovora ocijenjeno lihvarskima. Na kraju bih htio reći sljedeće. Mladi nikada ne bi potpisali životno osiguranje sa mogućnošću ugovaranja dosmrtne rente. Nelogično, ne ide nikako skupa. Potpisati nešto na čemu piše dosmrtno mogu samo ljudi koji su stari i nemoćni i koji osjećaju da je kraj blizu. Naš je zadatak, nas cijenjenih saborskih zastupnika, kolegice vas i mene, da sve građane koji osjećaju da im je kraj blizu, a to je jaka emocija, zaštitimo od prijevare i da im osiguramo kraj dostojan čovjeka. Hvala lijepa.